minimum, ne samo Plenkovića, nego i Jandrokovića, Bačića i svih drugih koji su imali ulogu u onome što se u drugoj polovici 2010. odnosno tog desetljeća događalo, bi bio da se ispričaju za to što su iz džepova hrvatskih građana izbili desetke milijuna kuna. To je minimum osobne odgovornosti, to je minimum morala, to je minimum poštenja. A druga stvar, u zemljama demokracije u kakvu se mi ugledamo i kako želimo biti, u ovakvim situacijama se raspisuju parlamentarni izbori. Pa onda, gospode iz HDZ-a, ako ste face i ako ste uvjereni da se ovo na vas neće odraziti, onda raspišite te izbore, pa nek građani odluče tko je kriv, a tko nije za milijune koji su ukradeni. Dakle, ono što sada slijedi je da predsjednica odbora za medije otvori poslovnik, malo ga pročita, pa vidi kako treba raditi svoj posao, što znači da se zove sjednicu odbora za medije. Ovisno o tome kako će biti odluka sjednice odbora za medije, o tome će ovisiti naravno i budući koraci koje ćemo poduzeti. Dakle, ja mislim da je toliko toga, pazite, od samog natječaja koji je raspisan protivno zakonu kojeg je ovaj sabor donio ove godine. Dakle, niti to nisu bili u stanju poštovati. Ne znaju niti kako se sjednice sazivaju. Odbora, pa onda i Hrvatskog sabora. Pred nama je rasprava na odboru za medije. Na njoj će se ponoviti sve primjedbe koje postoje na račun predloženog kandidata, one su brojne. Možda najvažnije je sukob interesa. I nakon toga ovisi sve što će odbor odlučiti. Nakon toga ćemo odlučiti daljnje korake. Jučerašnja akcija oporbe je spriječila da se u Hrvatskom saboru dogodi jedna blamaža. A to je da se rasprava Hrvatskog sabora mora poništiti. Ja ne znam kada se to zadnji put dogodilo. Odbor za Ustav je sada utvrdio da se odluke koje je donio jedan saborski odbor moraju poništiti jer nisu donijete u skladu sa poslovnikom. Da oporba jučer nije reagirala, morala bi se poništiti rasprava plenarnoj sjednici Hrvatskog sabora. E to je sramota.